jako je teško bilo koji rezultat napraviti. Sama je činjenica da je sport u pitanju, velika su odricanja. Svakodnevni treninzi zahtevaju mnogo truda, mnogo rada. Počela sam davne 1997. godine kada su se većina mojih vršnjaka odlučivali za odbojku, košarku, gimnastiku. Pre karatea sam vežbala gimnastiku, to je trajalo nekih 3 meseca. Odlučila sam se tako što sam bila hiperaktivna, tako što sam u djetinjstvu se tukla sa dečacima, mogu tako da kažem. Bila sam mnogo agresivna i jedan prijatelj tadašnji, sada već pokojni, Nenad Jačević, prepoznao je talent u meni i pokazao mi je prve pokrete. Tako sam i krenula, kasnije me uputio u svet karatea jer nijedan drugi sport tada nije postojao. Bila su, ako se ne varam, 3 karate kluba u Čačku, Karate klub Čačak, Karate klub Borac i Karate klub Sloboda. Obzirom da sam išla u osnovnu školu Milicu Pavlović, ja sam krenula tu da vežbam kod Miloša Senića. Nisam jurila pojaseve, nikad nisam bila taj tip da ja sad nešto trčim, da polažem. Baš me to nije zanimalo, više sam bila takmičarskog duha, više su me takmičenja zanimala i taj adrenalin. Kada neko čuje devojka, još tako lepa, tako atraktivna, pa vide i crni pojas, se muškarci plaše? Pa i ne. Više u šali to, ali imala sam, dešavalo se da imam konflikte po kafićima koji su se završavali tako kako su se završavali. Pokušavala sam par puta da skrenem pažnju, da ne izazivaju, ali se završavalo bolno po njih, naravno, nisu tu bile sad neki udarci smrtonosni, da tako kažem, ali su bili upozoravajući. I sad, interesuje me reakcija, pretpostavljam, drugara ili ostalih muškaraca koji su tu, kako su oni reagovali kad vi, eto, isprebijate nekog? Pa, bilo je zanimljivo, bilo je jako zanimljivo i čudno s druge strane, jer sam žensko, ja ne bih smela da koristim svoju veštinu u privatne svrhe, naravno nikad prva ne udaram, ali kad se desi da mi neko priđe s leđa, naravno da ću se braniti, mislim, van svake pameti, da ću dozvoliti da ću dići ruke i dozvoliti da me neko izudara, mislim, ne, to nikad, ali naravno branila sam se, nikad prva nisam napala. To je po meni osnova za sve u životu, sutra bilo šta, čovjek da krene da radi. Mislim da je borilačka veština prava stvar, konkretno karate. A što se žena tiče, moj savjet je da krenu bilo koju veštinu, ne mora to da bude karate, može da bude aikido, znači aikido je samo odbrana, tu nema napada, nema udaraca, ali kombinacija recimo aikidoa i karate je fantastična. Konkretno, najsjajnije odličje, nešto što je ispunilo moju karijeru, nešto što mi je najdraže, jeste taj pehar koji sam dobila od kluba za 15 godina rada. Proglašena sam za najuspešniju takmičarku kluba i to je nešto što meni ispunjava život, nešto što zaista znači meni u životu, jer činjenica da ste najuspešniji takmičar, odnosno takmičarka, jer imamo i najuspešnijeg takmičara, on je Ivan Radivojević, znači najuspešniji takmičar, najuspešnija takmičarka. U klubu koji broji oko 300 članova, Mislim da je to jedan veliki uspeh i to je nešto što je ispunilo moju takmičarsku karijeru, bez obzira i na svetsku medalju i na evropsku medalju. To je nešto posebno u mom životu, nešto što me čini onako zaista ponosnom. Najtužnije, pa sve su nekako, svaka ima svoju neku priču, jer sam teško dolazila do finansijskih sredstava za odlaske na takmičenja. Moja mama je radila u kafani, iz kafane je mene slala. Puno puta se dešavalo da mi trener plati takmičenje. Tako da svako takmičenje nosi svoju priču. Ni na jedno ne pamtim, ne sam otišla na jedno da sam bila srećna. Poslednje takmičenje veće je bilo u Poljsku i grad je, odnosno gradonačelnik je izašao u susret, obezbedio je sredstva za odlazak, vi ste se za ostalo potrudili sami da nabavite sredstva i naravno vratili ste se onako kako smo najbolje i očekivali sa medaljom. Koje mjesto ste osvojili? Da, dva prva mjesta. Prvo mjesto u borbama pojedinačno i prvo mjesto u borbama ekipno sa ekipom kojoj sam beskrajno zahvalna u sastavu Jelene Stanojević, Marije Stojković i Ivana Radivojević. Naravno, otišli smo tako kako smo otišli. Svi smo imali neku svoju priču. Niko nije olako otišao na to takmičenje. Roditelji se za svakoga bore da im priušte, da im obezbede odlazak, ali nekako ja uvek sam baš onako, da kažem, namicala jedva kraj s krajem da bih otišla. Gradonačelnik mi je sad izašao u susret i zahvalila sam mu se. Revanširala sam se tim medaljama. Ima nešto što mi je draže od tog uspeha, to je što su mi ljudi iz vrha omogućili da odem. To je nešto što me ispunjava i što mi daje veru i nadu da će sutra biti bolje za našu decu, znači za decu koja nastavljaju da vežbaju. Znači to je neki motiv, da tako kažem, za dalji put. Koliko ste vi borbeni i koliko je zaista ovo sve vrlo lepa, ali ujedno i neverovatna priča. Stoji i podatak da ste na jedno od takmičenja išli u trećem mjesecu trudnoće, lekari su znali, dali su dozvolu da možete i rezultat je bio zaista fascinantan. Koje ste mjesto osvojili? Da, to je bilo Evropsko prvenstvo 2011. godine u Beogradu. Nisam znala da sam u drugom stanju. Otišla sam i saznala, bila sam treći mjesec trudnoće i treće mjesto u borbama pojedinačno. Bila je jako velika konkurencija, teška, devojke su zaista bile jake. Lekar mi je tada rekao da mogu da idem, obzirom da je trudnoća manja, ali da vodim računa, da ne primim direktan udarac u stomak, što sam naravno strogo vodila računa. Prvi pokušaj udarca majgerija u stomak ja sam eskivirala i povukla sam se, stoga i jeste treće mjesto, što je naravno odličan rezultat po meni. Ajde, onaj što smo vozili, onaj crveni. Zvuči kao opet za kvarnetu. Ajde, vozi. Gde je prvo uvijek? Sad ćeš ti da voziš. Ura, ovo je crno kamerni. Ajde. Ajde. Evo ga, ide. Kako se zove ovaj? Ti posmatraš, oni se ovdje super igraju, ti posmatraš šta oni rade, tako? Koliko imaš godinica? Pet, manje, koliko? Pet. Aha, ono će da ima pet, a koliko manje, znači 3. A jel znaš šta je karate? Jel znaš što mama trenira? Da. Jel znaš koliko je tvoja mama uspešna i koliko je ona najjača, jel znaš? Jel znaš? Jel bi ti volio da se baviš sa karateom? Da budeš ko mama? Jesi išao sa mamom na treninge? Da. Kad si bio mali, tako? Da. I šta ti se tamo sviđalo? Jesi upoznala one tete i čike tamo što treniraju sa mamom? Ne. Nisi. A šta ti se najviše sviđa? Ti se sviđa karate? Da. I šta ti se najviše sviđa? Borbe, pretpostavljam, a? Da. Ovaj mlađi ima afinitete ka karateu, voli, a dok ovaj stariji, on i ne. On čak kaže, jao mama, zašto više ideš na te treninge? Dok smo se pripremali za Evropsko prvenstvo, pa su tu bila svakodnevni treninzi su bili u pitanju, čak smo imali i pripreme na Goču, imali smo pripreme u Čačku, vikendom, u Šapcu. Znači, bilo je potrebno vežbati svakodnevno i kad god bih ja žurila, idem na trening, moram torbu, idete kod tate, pošto smo mi razvedeni, on bi rekao, jao mama, uhvatio bi se za glavu i rekao bi, mama, zar više opet taj trening, zašto više taj trening? Naravno, volila bih da krenu sa karateom jer je to, kažem, osnova za bilo koji sport sutra da odluče da se bave. Samo nek su zdravi i živi, neka budu u bilo kom sportu, ne mora da bude karate. Posao zahteva da budem prisutna stalno. Vikendom su ta neka dešavanja kod nas, svadbe, rođendani, pa imam vikendom više posla i onda ne mogu da se posvetim. I kada radim ceo dan uveče, teško je uklopiti da ja sad dolazim na treninge, ali neka moja neostvarena želja, pa nemam neku želju, iskreno. Osvojila sam sve što se moglo, vice šampion Evrope u vreme kada je bilo najteže osvojiti medalju, kada je Fudokan bio veći, masovniji. To mi je nešto što mi znači. Sad nemam neku želju. Ostalo je ta svetska medalja, možda to svetsko zlato.